Naš je prilog napravljen za video natječaj Euroškola Europska unija za Hrvatsku. Sadržaj priloga je naš odgovor na pitanje što je sve pozitivno Hrvatskoj donijelo članstvo u Europskoj uniji. Ja sam Dunja Ljiljak, a ovo su moje kolege. Pozdrav iz sunčanog Splita. Hrvatska je ulaskom u Europsku uniju na raspolaganje dobila financijska sredstva iz EU fondova za provođenje projekata koji potiču razvoj BDP-a, poduzetništva i konkurentnosti. Sloboda kretanja putnika i roba imala je pozitivan učinak na razvoj turizma u Hrvatskoj. Studenti mogu ići na sveučilišta u Europskoj uniji pod istim uvjetima kao i student države u kojoj se sveučilište nalazi. Također imamo pravo pronalaska posla u zemljama Europske unije. Možemo tražiti posao u inozemstvu bez odlaska iz države. Zahvaljujući ulasku u Europsku uniju, roaming nam je ukinut, možemo bezbrižno zvati i surfati u kojoj god zemlji članici bili. Ukinut je sav carinski nadzor nad unosom ili trgovinom robe između Hrvatske i ostalih zemalja članica, što je ubrzalo protok robe i smanjenje vremena prijevoza. Uz potporu sredstava fondova u Hrvatskoj je poboljšana prometna infrastruktura. To je pridonijelo povezanosti unutar Hrvatske, te Hrvatske i ostalih europskih zemalja. Ulaskom u Europsku uniju Hrvatska ima veću nacionalnu sigurnost. Zajedno možemo više!